Znači nemojte izlaziti na ulice i nemojte ništa oštećivati, evo. Hvala. Nove mjerne postaje neće trenutno riješiti ovaj problem. Znači dalje smrdi. Konačno rješenje problema će biti tek kada rafinerija u susjednoj državi se modernizira, uskladi sa svim mogućim propisima, a i danas sam se čuo sa upravom rafinerije, sam htio čuti iz prve ruke što su poduzeli i imam uvjeravanja da su krenuli sa modernizacijom. Jedna vrlo važna informacija za Brođane, znaju, imam tu puno prijatelja, znaju da je upravo ovo vrijeme najkritičnije i da najviše smrdi, dakle kad se mijenja vrijeme. Oni su iz tog razloga, dakle, želeći pokazati da žele surađivati, da žele modernizirati rafineriju, odlučili krenuti u remont. Drugim riječima, u iduća dva mjeseca rafinerija neće raditi, neće emitirati ispuštanje. Došli ste dati podršku Brođanima. Tako je, od prvog dana. Žao mi je što nismo zavljali priliku da sjedemo. Njemu dojavljaju da rafinerije kada neće smrti. Nije mjesto u konferencijskoj sali hotela da pričamo o problemima koji muče Brođane te godine. Ja nisam došao pričati neko izvijestiti ljude, što se konkretno čuje. Da se izvijestiti da je danas ovaj benzin 23, da je vas do 2 sata server ugašen. Jeste izvijestili da je u petak ugašen server, da cijeli dan je radio. Pošao sam izvijestiti Brođane da sam se čuo i sa upravom rafinerije koji su uvjerili da vi od početka godine niste našli shodno da sastavljate sa upravom. Za to postoje ukazi i da nemate vremena. A kad nešto zaista želite i smatrate da je važno, onda nađete za to vremena. Ja sam danas zato ovdje među Brođanima. Imam puno prijatelja u Slavonskom Brodu. Puno prijatelja i znam koliko smrti. Zato sam došao ovdje i zato sam već zadnje 4 mjeseca koliko sam ministar poduzeo vrlo konkretne korake, osigurao sredstva. Znam da vi, vama je trebalo 2 godine da popišete ugovor za izgradnju mjerne postaje i niste ga uzeli. Nije istina, ministre, ovdje vaša govornica danas, vaša govornica šalje 2 različita dopisa. Kad već idete tako pričati, ljudi ne počitaju što pričaju, da ja manipuliram Brođane. Ja kažem Brođanima da je danas grad smrdio, da je danas benzin 19,3. Kako mi sporo rekli ste, u subotu ste rekli. Svima ovim medijima, da nije istina da u Brodu zdravlja. Zna sam je benzen. A mi smo već 2 godine benzenom skoro na granici sa ozonom, sa lebećim česticama, s uporovodikom u drugoj kategoriji. Mi se trujemo 4 godine, ja moram svejedno ministra, vi ste 4. ministar. S nama je Slavonskog Broda koji je ovo već više puta pozdravio, pisao i poslao pismo i vladi Republike Hrvatske i predsjedniku. Gradonačelniče, kakva je situacija danas? Danas je što se tiče podataka nešto bolje. I danas je benzin 19,3 i noćas je bio 20,6. Prema tome konstantno nas zagađuju. I dobra stvar je da smo posljednje nesmrtne izjave ministra dočekali da se građani probude i da krenu u akciju. Mislim da je krajnje vrijeme da se nešto napravi u Brodu, jer mi na ovaj problem ukazujemo 4 godine. Ono što trebamo, a to je da se Vlada Republike Hrvatske aktivnije uključi, pogotovo Ministarstvo vanjskih poslova, Ministarstvo zaštite okoliša, da pomogu građanima i onečišćivači, jer rafinerija Bosanskog Broda susjedne države. Na tome, mi kao grad možemo jako malo napraviti, a to je ovo što radimo ovih dana, da pišemo dopise svima, da nam se pomogne. Thank you.
Molim bez žižduka, najavili smo miran prozir i takav će biti. Zakon ideja. Insistirali ste na tome da bude mir, znači bez zviždanja, bez ikakvih fizičkih, znači upotreba bilo čega. Tako je, znači jednim mirnim dostojanstvenim, znači prosvjedom, znači pokazati svoju ljudskost i ono dostojanstvo, znači najmanje što možemo učiniti. Znači ne, nikak jeste si, znači tišina je nekada jača od dolame, to je uopće poznato. Tako da mislim da će ovo polučiti veliki rezultat. Nadležni ministar nas je uvjeravao malo čas na sastanku da rafinerija iduća dva mjeseca neće raditi, da od sutra ide u remont. Što vi kažete na to, da li vjerujete? Meni je žao što ja nisam bio pozvan na tu konferenciju, očekivao sam iskreno poziv, mislim se možda čak i priključiti, ali evo, ako je to rekao, ja se nadam da stoji za tim riječi i da ćemo vidjeti da će sutrašnji dan što donosi i da će rafinerija biti zatvorena ta dva mjeseca. Evo još možda za kraj poruka Brođanima koji jesu ovdje, koji smisli. Pridružite nam se, ovo radimo za nas, za našu djecu i boljetak se sutra. Hvala. Hvala. Poštovani građani, ja sam Dalibor Vašarije, za oni koji me ne znaju, glavni krivac za ovo osnivanje Facebook grupe Kad ako ne sad, Brođani ne dajte da nas truju i organizator ovog prosvjeda. Kao prvo, zahvalio vam se što ste se odazvali u ovako velikom broju, što znači da je tako veliki problem zbog kojih smo tu. Zahvaljujem se Brođanima i svima koji vole Brod, koji večeras nisu s nama u Slavonskom Brodu, a koji su pružili podršku preko Facebook grupe. Znamo da su sada u mislima s nama i daju nam i dalje podršku preko Fejsa. Za početak bi ovako predstavio vam tim mojih suradnika koji su nesebično radili ova tri dana otkako je naša grupa osnovana. Evo ovako, tu je gospođa Izidora. I zamolio bih gospođu Irenu, ako je tu negdje u blizini, nek dođe. Znam da vas ima više, ako vas je strah, ne brinite. Imamo redare. Želimo znati zašto se to događa našem gradu. Želimo znati do kad će se to događati našim građanima. Želimo znati što svako od nas može učiniti da se situacija promijeni, kako bi udisali normalan zrak, očuvali naše zdravlje i da bi prestali strepiti na budućnošću i zdravljem naše djece. Mislim da ćete se svi složiti da smo svi ovdje prvenstveno, znači, se skupili da izrazimo negodovanje i nebrigu, znači, za zdravljem, i da ćemo svi podržati tu ideju. Znači, ovdje se nismo skupili da bi zatražili zatvaranje rafinerije, nego samo ugrađivanje tih pročišćača, znači, koji će omogućiti čisti zrak koji možemo udisati, znači, punim plućima. Mislim da je to najmanje što zaslužujemo i što možemo dobiti. Poslije ovoga prosvjeda uputit ćemo pismo i upit svim prethodno navedenim službama u vladama koje sam spomenio, jer želimo znati koliko ćemo još morati trpjeti smrad, zatvarati prozore kada to ne želimo, stidjeti se kada nam dođu gosti iz drugih gradova i strepiti nas životom i zdravlja nas i naše djece. Poštovani Brođani,
ovdje u ovoj inicijativi nema i ne smije biti politike. I stoga odgovorno tvrdim da ćemo zastupati samo interese građana i nas samih. To vam ja garantiram. I nadam se da ćemo ovaj problem riješiti što prije. Da nećemo čekati 2015. kako nam obećavaju rafineriju Bosanski Brod, da će tek tada modernizirati. Mi smo dobili taj jedan letak od njih, da će za sad zaustaviti rafineriju na 2 mjeseca, da će nešto modernizirati, pa će to ići postepeno. Gledajte, nama već par godina sve vlade i ministri do sada obećavaju i drugu mjernu postaju i usavremenjivanje ove koja postoji, međutim to se ne događa. Znači, iskreno rečeno, svi nas lažu. Nadam se da ćemo na ovaj način potaknuti odgovorni u našoj vladi, ministarstvima, da što prije riješi ovaj problem. Hvala vam još jednom. Znam ko je kriv, zbog jezika se strada, demokracija za Evropu, a ja sam hladan. Crne osjeti za osjećaj je hladan, ako nisi uz meno, ostaje da se nadam. Truju nas, truju nas, a zakopljene oči, truju nas. Ja ne želim da me truju, ja ću se derat glasno, mene kašu. Truju nas, od jutra do noći, truju nas, a zakopljene oči, truju nas. Ja ne želim da me truju, ja ću se derat glasno, mene kašu. Kako mijenja se sistem, tako mijenja se sve. Prišem bez posla, truju nas, od jutra do noći, truju nas, a zakopljene oči. Oči sam roj, od jutra sam osvaderak i svaki problem biće prošlost. Truju nas, od jutra do noći, truju nas, a zakopljene oči. Nema veze što djeca odrastaju bolesta, jebe mi se što su djeca samo dužna pogleda, jer nema budućnosti za njih u gradu, niti u državi, ni u jebu gradu.